Dobro večer, dragi gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje Vrisak podcasta. Večerašnji moj gost je fra Miljenko Mića Stojić. Mislim da ne postoji koga ne zna. Kod nas Franjevac, publicist, vicepostulator postupka mučeništva fra Leo Petrović i 65 subraće. Kasnije je to, odnosno 66 hercegovačkih Franjevaca, autor je brojnih knjiga, pjesama, stručnih novinarskih članaka, radova i naravno dugi niz godina aktivno radi na očuvanju sjećanja na 66 pobijenih hercegovačkih Franjevaca. S njim ćemo razgovarati o vjeri, o očuvanju, o sjećanja na naših 66 pobijenih Franjevaca, u ulozi vjernika danas i nekako kroz svjedočanstva povijest do danas. Da ja ne bi više duljila, meni je stvarno čast fra Mića što ste se uspjeli izorganizirati, znamo i da se bliži godišnjica ponovo i da ste našli vremena da gostujete u Vrisak podcastu. Hvala vama na pozivu i drago mi je da sam u ovome podcastu i lijep pozdrav svim gledateljima, umalo ne rekoh slušateljima jer puno radim na radiju pa mi tako ide. Fra Mića, nekako kad sam se trudila da izvučem ono sve kako bi vas predstavila, svaki put ili će mi otići dugo pa ću imati dug uvod, ali nikako da izvučem ono najvažnije jer nema u čemu ne sudjelujete i koliko stvarno ne doprinosite, koliko vjerskom, odnosno duhovnom nekako svijetu ovdje kod nas, toliko i kroz ova brojna autorska djela koliko ste pridonijeli od povijesti do danas, da je očuvate. Evo, ja pokušavam ono što mi je Bog dao, pokušavam to nekako ploditi. Pa nadam se da sam nešto učinio, a koliko sam učinio to neka Bog ocijeni. I već tamo od srednje škole recimo, ili bolje rečeno ajde od osnovne škole, bio sam nekada na onoj olimpijadi, ako ste negdje čitali, vjeronaučna olimpijada, pa smo mi iz Čerina dolje pobjedili na toj jednoj olimpijadi, pa smo išli papi u Vatikan, ja? I tada smo se prvi put, vozili vlakom, prvi put ušli u Brod, prvi put došli u nekakvu radio postaju, to je bila radio postaja Vatikan i od tada traje, hajde recimo, jedno moje druženje i s javnim mnijenjem i s knjigama i s medijima, možemo to tako reći. I evo do dana današnjega, kažem, pokušavam odgovoriti pozitivno na sve ono što se događa oko mene. Imali ste, odnosno sad smo već spomenuli jako raznovrsnu ulogu, nekako od odgajatelja do bogoslova, do vojnih dušebrižnih tajnika, provincije, različite sve neke uloge. Koja vas je neka lekcija iz svih tih iskustava oblikovala do danas, do ovoga čime se bavite i danas? Pa možda ovo nisam nikada razmišljao na taj način, ali možda to da sam uvijek pokušavao biti jednostavno vjernik i biti jednostavno čovjek. Jer kad jedno i drugo pokušavamo mi sebi nekako unjedriti, recimo to tako, onda mislim da ćemo postići puno toga. Jer nekada nas ponese pa nam je samo važno moliti se Bogu i onda sve drugo mi zaboravimo. Baš nas briga i za obitelj, briga za nekoga tamo. Ja trebam neko svoje vrijeme gdje ću se ja moliti Bogu sa sličnima otići i tako dalje. Ili zaboravimo i na ono ljudsko. A treba i jedno i drugo gajiti jer nas Bog zaista želi tako. Isus Krist je bio čovjek u punom smislu te riječi, ali isto tako je, neću reći vjernik, nego bio je Bog u punom smislu te riječi i to je dogma naše vjere. I kada uspijemo to pomiriti u sebi, mislim da se puno toga može u životu postići i iznjedriti ono za što nas je Bog poslao na ovu zemlju. A svakoga od nas je On
poslao zbog nečega. Mi samo sebi nekad kažemo, pa Bog je dao onome tamo puno više darova, daj meni to, ja bi to ovako, ja bi to Kako bi ja to drugačije? Ma ja bi to drugačije, puno bolje. Međutim, Bog nam kaže, okam se od toga. Ne trebamo biti kod djeca, vidimo tamo u nekog djeteta nešto, ja bi tata, ja bi mama, ono. Nego, budi zadovoljan s onim što ti je Bog dao i Bog će te na kraju pitati za to. Pa prisjetimo se samo kratko sveca, svetog Ivana Vijaneja. Ma njemu škola uopće nije išla. Ma na jedvite jade on završio tu teologiju i nekako su ga redili. Ajde, dobar čovjek, pusti ga, ajde, ne bude svećenik. Međutim, on postade svetac jer je živio kao čovjek, živio je kao vjernik i Bog ga je tako, zbog toga uzdigao na čast oltara. Da. I iskoristio sve one kvalitete koje mu je Bog u biti i dao. Naravno, ništa drugo se od njega nije tražilo. Nije se tražilo od njega da bude profesor. Recimo danas upravo slavimo svetog Franju Ksaverskog. Kada usporedimo svetog Ivana Vijaneja, Franju Ksaverskog, to je ko nebo i zemlje. Franjo Ksaverski tamo piše, razbacio se, duhovno vodstvo, duhovno oblikovanje. Na kraju su ga zbog svega proglasili učiteljem crkve, biskup bio, jednostavno puno toga napravio, tamo se molio malo, nije malo, nego molio se puno Bogu, i to je bilo ono što je druge oduševilo i što je druge jednostavno vodilo vjeri, vodilo svemu onome dobrome što je u nama, jer kad je on tamo došao u Ars, znači kad je postao tamo župnikom, sve su bili to bezbožci. Smijali mu se što on tamo radi, šta će mu to i tako dalje, ali na kraju svi su se okrenuli, odnosno svi su se obratili i pošli za Bogom i evo do dana današnjega ih spominjemo. Da. Ono što sam htjela svakako evo nekako kroz uvodni dio samog razgovora da spomenemo je to kako je u biti informativni centar Mir Međugorje nastao evo zahvaljujući vama. Što je ono nekako najteže, a ono isto i najljepše što vam je ostalo u sjećanju iz vremena nekako evo samog pokretanja informativnog centra Mir Međugorje? Znači, informativni centar Mir Međugorje 93. 25. studenoga, a ja sam negdje došao iza Velike Gospe i dolje onda sam gledao po svetišta, što bi to ja malo radio, ću li spovijedati malo više ili ne znam, propovijedati ili s mlađarijom raditi i tako dalje. I onda su mi jednoga dana došli i pitali, bi li ti se malo posvetio tome da ove vijesti, ova poruka Gospina iz Međugorja, da se to širi. Evo, nešto smo mi pokušali, ali nisu imali čovjeka i onda ajde, malo sam pogledao i pristao i tada evo na taj nadnevak što smo ga spomenuli malo prije, započeli smo sve to. Imao sam tu čast dati mu ime, nije bilo do tada imena svemu tome. Dvoje zaposlenika je bilo, pa sam ih pozvao. Jedan je bio u tehnici, to je pokojni Stipe. Marija je bila ovamo, ajde recimo tako, sve ovo drugo, ne znam kako to nazvati, jer sve je bilo ono rasuto, možemo to tako reći, i tako smo onda počeli. Ali ja bih rekao nešto još drugo. Ja sam to napravio ne po uzoru, nego to mi je bila jedna ideja kako bi to trebalo napraviti po Information Christian Center u Jeruzalemu. Dolje sam za vrijeme teologije studija bio 2 godine i onda sam vidio na Jaffa Gate, to su ona vrata, jedna od vrata starog Jeruzalema, tamo naš kršćanski taj centar. I onda mi se učinilo to lijepo, dobro, ide to. Funkcionira to. I to sam primijenio, naravno, i kasnije se to i razvilo u razne odjele, sada ih ne spominjem, da o tome sve ne govorimo. I 97. opet na 25. studenog, jer uvijek sam htio da to bude 25. nekog mjeseca.
jer je gospena poruka tada, ali eto, dogodilo se da bude, budući da je prvi put studeni, ajde, velim, nek bude i ponovo studeni. Tako da smo tada započeli ovu radio postaju Mir Međugorje i namjerno nisam stavio radio Mir Međugorje, nego radio postaja, tako da se zna da je to hrvatska radio postaja, jer sam prednijevao, kasnije se to i dogodilo, da će ovi u Sarajevo, odnosno tada je, čini mi se, bio RAK, tako se zvala agencija, regulatorna agencija za komunikacije, da će zabraniti nacionalni prekus, što se kasnije i dogodilo, ali radio postaja je ostala do dana današnjega i drago mi je i evo uspjeli smo je razviti. I sada skratim ovaj govor, da ne idem preširoko. Istog vremena puno toga sam ponio za ovaj sadašnji rad, jer najteže je bilo dobiti frekvencije. Pa zato i kažem, to je dobiti frekvencije. Najgore je bilo pokrenuti. Sad to pokrenuti je lako, pokrenuti je pod navodnicima sve. Pod navodnicima pokrenuti je lako, izgraditi neki studij, mi smo ga izgradili dolje u podrumu gdje su djeca učila vjeronauk. Onda možete misliti kako je to izgledalo, ali mi smo odatle počeli, ja sam bio zadovoljan, mi imamo mjesto pa polagano, ja. Bit će dobro i dok smo bili u tome podrumu, u toj dječjoj učionici gdje smo našli one male stoličice, male stolove, oni učili vjeronauk i tako mi smo tu počeli i na kraju smo, dok još nismo izišli iz tog podruma, znači već smo imali 14 frekvencija, imali smo bili smo na satelitu, tako da nas je vidjela čitava Europa, dolje Bliski istok, pa tamo Amerika, Latinska Amerika i na internetu smo isto bili jer smo već 96. čini mi se. Ja vjerujem među prvima ili čak i prvi u Bosni i Hercegovini imali smo svoj vlastiti server ili poslužitelj. To je bilo čudo za ono vrijeme. I danas je pomalo čudo, ali za ono vrijeme to nigdje nema. Da ne govorim to neki drugi put kako je uopće pokrenut, jer nije bilo interneta u Hercegovini, ali smo uspjeli, jer je nama trebao dolje u Međugorju, pa smo uspjeli pokrenuti na taj način internet u Mostaru, jer oni imali su opremu, ali nije bilo interneta. Trebalo je nekakve veze od Hrvatske do Mostara i tako dalje i tako dalje. I onda zahvaljujući, evo, ajde spomenut ću njegovo ime, jednome Stipi Hrkaču, on je bio ravnatelj pošte u Zagrebu i on nam je skroz pomogao, ajde, tako recimo, da dobijemo te veze i tako internet proradi. Ali da se vratimo na frekvencije. Mi smo te frekvencije, nitko nam ih nije dao, recimo za razliku od katoličkog radija. Katolički radio je dobio na jednom papiru, ovo su vaše frekvencije, to postavite odašiljače tu i tu, snaga i tako dalje, sve gotovo. I samo odrađuješ i hvala Bogu. Ja. Međutim, mi ništa nismo imali i za sve smo se morali isto kao u ratu boriti. Vidiš, ne znam, neko brdo, mi bismo tamo stavili odašiljač, ali ne ide. Moraš onda izboriti da ti taj odašiljač tamo staviš i hvala Bogu i ovom prilikom želim posvjedočiti i zahvaliti. U tome su nam pomagali ne samo Hrvati, jer našli smo recimo tada u Sarajevu jednoga Hrvata i bilo ih je tada, čini mi se, 3,5 Hrvata u toj agenciji, koliko se sjećam. I kažem, pomogli su nam naravno i Hrvati iz ove strane i Hrvati iz Hrvatske, ali su nam pomogli, puno su nam pomogli i Bošnjaci i Srbi su nam isto tako puno pomogli. Ja im zaista ovom prilikom zahvaljujem. Jednoga mogu spomenuti koji je umro, pa evo smijem to, ali druge neću. Ali nek ostane to, oni znaju i hvala im puno, to je onaj Bobar, oni su nam puno pomogli. I čak smo jedno vrijeme imali svoj odašiljač
u prostoru, to je bio jedan kontejner na Kozari, u prostoru Radio Bobara, jer ovi tamo, zvala se, kako se zvala, samo sekundu, radio televizija, mislim, Republike Srpske, kako li, oni nam nisu tamo dopustili, nismo uspjeli tamo, isto neki privatnik je tamo bio tražio neki silni novac, nije to uspjelo, ovi su nam besplatno dali, između ostalo. Svaka čast. Tako. I onda kad vi kažete bilo je lako pokrenuti, pa evo samo ovo skraćeno što ste ispričali, Pa evo, to je... vidite ono na što sam mislila da nije bilo lako pokrenuti. Pa evo, to je tako bilo, ali čovjek se kroz to uči i stječe neke, ne samo spoznaje, nego shvati da ima neku snagu, odnosno Bog mu dadne snagu koju nema. Jer nismo mi dolje, kad smo radili tu radio postaju, nismo jedanput, ja to nazivam tako, do svijeta. Jednostavno ti ne znaš kud dalje. Ne da ti ne znaš kako bi. Znaš kako. Ali su okolnosti takve da jednostavno ne možeš. Jasno. I onda evo, ajde, mogu i to reći, onda bi obično otišao dolje, nismo tada imali izjutra program, nego popodne, otišao bi dolje u onaj studij, nema nigdje nikoga. U onaj studij, sjeo bih tamo gdje se govori, znači pred mikrofon, nema, ništa nije upaljeno i onda gledam taj mikrofon kroz ono staklo, gledam tamo onu režiju, naravno pomolim se i velim Bože, ajmo mi ovo srediti. I Bog je uvijek pomagao i od kad sam počeo taj informativni centar i sada sva ova iskustva s pobijenima, ti jednostavno vidiš da ti Bog pomogne, otvori vrata kad onda su zatvoreni, ne znaš kako ćeš otvoriti, nemaš pojma jednostavno i neke stvari čini se nemogućim. Kako? Ali dođe. Ali se nađe način. Ali dođe, nađe se način. Evo, kratko ću samo ispričati kako smo dobili frekvenciju na Plješivici. 2 godine smo se tukli, zaista tukli se za nju i na kraju smo je dobili, neću sve reći, opet. I najprije smo dobili od 1 kilovata frekvenciju, odlično, ja presretan. Pa ne može ljepše biti. I ovi u Sarajevu rekli, što se nas tiče, nema problema, ti vaši nek vam dopuste, što se nas tiče, sve je dobro. Kako neće dopustiti? Ja bio s čovjekom, sve dogovorio, tako dalje. Međutim, nakon 15 dana dolazi dopis i počinje žao nam je i tako dalje. Ja, ma šta žao, majko mila. Šta žao, dogovorili se šta žao, šta žao. To su bile neke druge igre i šta ćemo i onda udri i na kraju smo došli do toga 5 kilovata i iz tih 5 kilovata potpuno regularno pokrivamo Zagreb, a prije smo malo na Kozari, okreni malo antenu, ne smije se, ali malo je okreni, malo. Radi većeg dobro. Malo je okreni prema Zagrebu, neki oni nešto čuju i tako, a to se zove koordinirana frekvencija, to znači u Ženevi je ona koordinirana, i ne može nam je nitko odnosno ne može nam je nitko uzeti nekome drugom, osim ako napravimo, ne daj Bože, nešto. I ne smije se naravno nitko tu pojaviti na nju, ako se pojavi, onda stiže kazna i tako dalje i tako dalje. I evo, kažem, sve nam je to pomoglo da i ovo danas što radim, da prenosim to iskustvo na one s kojima radim i evo, nadam se da smo nešto i napravili. Vi baš volite odabrati teži način u neštome da bi nešto doveli do vrha. Evo, ko što je sad bilo, ko što smo spominjali kroz informativni centar, kroz radio postaju Mir Međugorje, toliko evo sad ono što smo nekako i htjeli se bazirati, baš onako pričom je sami postupak mučeništva. I prvi ste opet onako uzeli, mogu slobodno reći, na sebe, jer ste vi u biti vicepostulator, jel tako, postupka mučeništva. Prvo je bilo fra Leo Petrović i 65 subraće. Kako ste uopće ušli u službu? Odnosno, evo, što vam je to osobno značilo, a i duhovno, da se evo unesete i da se to pokrene?
Pa prvo nisam ja nikad mislio da ću biti vicepostulator, iskreno da to kažem, mislim. Jer radio sam i ove druge stvari, više me evo i zanimalo ovo, znači mediji, književnost, publicistika. U tom smjeru sam se više bazirao, evo i nabrojili ste neke službe, vršio sam i to, u Rimu sam magistrirao sam duhovnost, bio sam počeo i doktorat pisat, međutim meni se išlo ovamo jer bio je rat i dok sam i studirao, svaki zaista odmor, znači svaki dan koji sam mogao odvojiti, ja sam koristio da dođem ovamo i da idem negdje na ratište. Mene to zanimalo sad. Ne. Jer sam imao u pameti, jedan put je samo rat. Jedan put je rat, jedan put se samo bije za slobodu tvoga naroda i taj rat će jedno završiti. E sad, ja ću sebe tada trebati upitati, a gdje sam ja bio za to vrijeme? I ja zaista da nisam pokušao ono koliko sam ja mogao, da nisam dao od sebe, ja ne bi to mogao podnijeti. Jer sam takav i to znači to me nosi evo i kroz život, što ste rekli, uvijek nešto teže. Jer meni je kad nešto dođe do svoga kraja, kad nešto napravim, meni već to postane dosadno. Pa to je ono što meni dosadno postane, evo recimo, zaista sam izvrsno surađivao s pokojnim Fraslavkom, evo tu sam donio jednu njegovu knjigu koju sam uredio, ali na njegov zahtjev. Bilo mi lijepo onih 6 godina u Mostaru, ali sam vidio da sam došao do nekakvog kraja toga što ja držim da bi to tajništvo provincije trebalo biti. Meni postao kuća gotova, šta ću ja sad ovdje, ja bih nešto drugo i tako dalje. I onda evo došlo, završio i on svoju službu provincijala, naravno i meni je prestalo, znači nakon 6 godina. I onda su oni razmišljali šta će sa mnom kuće, trebaju mi dati nekakvu službu. I onda su me upitali, jer nismo tada imali još vicepostulatora, nismo upitali, pa bi li ti to preuzeo? I onda mi je trebalo jedno dan vremena, ja sam rekao, pustite me malo da ja malo o tome, jer nisam to ni razmišljao. Iako je to kroz moje računalo u Mostaru su prolazile te stvari, jer već 2004. započeli smo, to se zvalo povjerenstvo za pripremu kauze mučenika i onda kao tajni sudjelovao sam u onome u čemu sam trebao sudjelovati. Poznavao sam o čemu se tu radi, ali nije to pod navodnicima moje. Ja? Znači netko drugi to vodi. I kažem, uzeo sam to i sebi sam najprije odgovorio na pitanja, to je zbog čega to radite. Je li to zbog toga da eto ja malo se čuje ono nešto za mene, ja nešto oko ti pobjednih radim ili je to u stvari služba njima. Jel? I onda sam odlučio da to bude na taj način i zbog toga recimo sve ovo što objavljuje vicepostulatura ili što ja objavljujem, sve se ravna po zakonima kauze, znači onako kako treba. Ne želim ni jedan korak napraviti naprijed, pa ne znam sad, idem ja na jednu knjigu 100, 200, 300 stranica, pomnik ima tamo moje ime, a već oni sveti vlaženi jednog dana, ajde pusti to. Ali meni je važnije, i mislim da imam ispravno, važnije mi je otići kod neke bakice ili nekog djeda koji još nešto pamti iz toga vremena, važnije mi je njih ispitati, to nitko ne vidi, nitko ne zna, niti treba znat, jer to ide u arhiv, odnosno ide u čitavu ovu proceduru i ima mnoštvo toga i hvala Bogu, evo i ovih dana sam uspio skupiti neka svjedočanstva. Još me čekaju neka svjedočanstva da i njih odradim. I to je ono što će njih učiniti blaženima i svetima. I kada se to dogodi, onda ću ja zaista biti presretan i još nas čeka da odmah to rekne da kasnije ne zaboravim, čeka nas objelodanjivanje jedne službene molitve
za njih, da oni jednoga dana budu uzdignuti na čast oltara, i molitva u kojoj se isto tako moli da oni udjele milost ili čak čudo nekoj osobi koja se moli na nakanu, ne znam, da ozdravi od raka, da ovo, da ono i tako dalje. Molitva je već, mogu to reći, napisana, ona čeka, ali je ne smijem još objelodaniti dok ne dođemo mi u toj proceduri do toga trenutka. A i tada ću, i to, hvala Bogu, završio sam jedna knjiga koja neće biti ono, ne znam, rođen je tu i tu, škola tamo i tamo, ubili ga ovako, onako, nego će biti knjiga jedna koja donosi njihov duhovni lik. Što drugi kažu o njemu. Ja nisam ustegao sam se. Zato jesu da ova svjedočanstva. Iz tih svjedočanstava sam izvukao sve to kako su ih ljudi doživljavali. I isto tako, ako su oni negdje nešto napisali, što su oni pisali, tako da se vidi taj njihov duhovni lik. I svugdje sam se ustegao od toga da ja nešto zaključujem. Ne želim ništa zaključivati, nego evo, drugi su o njima rekli, pa vi zaključujte što hoćete. I na kraju onda će biti donešeno nekoliko primjera uslišanja ljudi tako svjedoče po njihovom zagovoru i ta molitva, i to će biti jedna ovako knjižica. Ali ja ne mogu dočekati da to bude gotovo. Pa evo, vi morate razumjeti da je vjerovatno izgledateljima ovako. Je li može neko svjedočanstvo, čisto evo ukratko, i da ga možda ovdje nećemo imenovati ni tišta, ali nekako evo, malo prije smo pričali, dok još nismo krenuli u proces snimanja, sami ste rekli kako ste nafriško, što ono kažu, bili. Možemo li kratko, ima možda i tu iz stope pobijenih, znači, pa da možda spomenem. Mislim, to je stvarno zanimljivo i za čuti. Može ono što smo već objavili. Može, ajde, nema veze. Što smo odlučili objaviti, evo, otvorio sam na znači, stopama pobijenih jedno glasilo naše vicepostulature, gdje najprije govorimo na početku što je vicepostulatura radila kroz proteklih pola godine, jer izlazi svakih 6 mjeseci, a onda donosimo razne članke o svemu tome, svjedočanstva, a onda je svjedočanstva o uslišanjima onih koji su se molili njima u zagovor. Želio bih ovdje još reći sljedeće. Primijetili ste, mislim da ljudi primjećuju, da ne govorim ja previše širokobriški mučenici i tako dalje. Jer ja nastupam kao službena osoba i ne mogu ja to na taj način govoriti, jer crkva će njih proglasiti mučenicima, odnosno blagdanima i svetim. Ali narod može se njima moliti, svakome od ovih 66, iako smo mi njih 50, su oni postali sluge Božje, kasnije možemo reći o tome nešto, može se njima moliti i može svjedočiti, ja sam se molio tome i tome i dogodilo se to i to. I onda mi to bilježimo i to je ono što crkva traži. Jasno. Jer to se zove vox populi, glas naroda, jer ako niko ne zna, o njima ne govori, ne zanimaju kako se to sveci. Ne mogu oni postati sveci. Jasno. Bez molitve i glasa naroda u biti ni ne može se dalje postići. To je jedna od bitnih stvari u svemu ovom postupku i zato, kažem, ja tražim na sve strane i evo sad ujedno molim ako neko ima neka svjedočanstva, neka spoznaje, bez obzira koliko mislio da je to važno, neka nam to priopći, jer kamenčić po kamenčić se napravi mozaik. I kad uzmeš onaj kamenčić, baš ništa ne znači, ali kad takve kamenčiće staviš zajedno, dobijemo jednu sliku. I evo ovdje jedno zanimljivo, zapravo je više jedna konstatacija, jedno zapažanje, a manje jedno uslišanje. Naslov je zadivili su jednu muslimanku. To je bilo prošlo ljeto, nisam ja bio u župnom uredu, jedan drugi je fratar bio, došla jedna muslimanka i ona će platiti misu. Pa šta ćeš ti se platiti misu, mislim, nema niko ništa. Međutim, ona vjeruje da će njoj misa pomoći i tako dalje i onda je izrekla, evo baš ću ovdje pročitati da ne bih nešto zaboravio, pokazujući prstom na crkvu, rekla je: ova je kuća s mnogih duša nevolju skinula i zato sam došla. I to je, evo, muslimanka, tako je ona zaključila.
mislim da tu stoji, evo stoji, pa znači neću ništa odat, da je baka bila iz Čapljine i da je na Široki Brijeg došla samo kako bi platila misu. A bil onaj naš Zvizdan upeko, baka došla. I ono, recimo ovdje, zatim možemo ovdje, profesor doktor Don Josip Mužić piše o Gospi na Briku. Ti svjedočanstava ima i ja sam mu dao i on je tu stavio tu građu, ono što sam mogao dati, što su ljudi svjedočili, gdje su kad su ih ubili tih dana, ukazivala se tako svjedoče, ne ulazimo sad u to, svjedoče da se ukazivala Gospa i partizanima se ukazivala pa su bježali, pa je bilo ukazivalo se i svjetlo i dolje nad ratnim skloništem, ukazivalo se svjetlo i na crkvi i to su sve znakovi koji govore njima u prilog. A ima jedna zanimljiva ovdje, imamo jednoga fra Krstu Kraljevića. On je bio bolestan. I on je bio bolestan i čak ovi koji svjedoče, koji su ga poznavali, ma pusti Krsto je, on nije ni znao, on je samo molio Boga, nije on ni znao ni šta se događa. Bila je sasvim neka druga priča, jer nisu shvatili o čemu se radi, on je bio, imao je znači duševnih poteškoća. Ja. Ali sam pronašao, ima jedna količina svetaca koji su isto tako kao i on imali duševnih poteškoća. I postali su sveci. Jer oni se borili protiv toga. I on je se borio protiv toga. On je se molio, pokušavao da nekako riješi to, ali muka je bila. I onda jedna osoba isto tako imala je takve duševne muke i onda je pročitala negdje o njemu, možda se ja njemu moliti. On će me razumjeti. On će me razumjeti. To zna o čemu se radi. I na kraju ona je zaključila, on joj je postao brat u nevolji i most prema potpunom ozdravljenju. Dobila je mir i tako. Onda je recimo imamo evo i drugo ovdje kako je jedna osoba došla pa je htjela ući u sklonište, ali kad je god htjela nije uspjela jednom aj otvoreno vrata, moj da je dolje pomolit će se. I onda svjedoči koji je milost dobila i tako. A onda imamo, evo još i da s tim završim, imamo i na samom internetu, pa sam namjerno to smo baš pričali. Na naslovnicu su ovoga glasila, nisam stavio ni jednu fotografiju, nego samo naslove ovih članaka i imamo, ne znam, ovdje koliko, otprilike 15-ak sam ih tu stavio, ima ih još i tu je znači adresa na webu gdje se oni mogu pronaći i mogu pročitati. Znači, zaista ovi naši, ajde, nazovimo ih, smijem ih nazvati mučenicima. Evo ja ću za vas, mučenici. Dobro, širokobriškim mučenicima, jer narod ih je tako prozvao i bez obzira gdje su ubijeni. Narod njih zove širokobriški mučenici. Vi bolje od mene to znate, jer ja sam ipak s ove druge strane. I moli se njima i ja sam kad sam bio dijete, jer majka mi je tu iz Čerigaja, tako to moram reći, hvala joj. 8. sam dijete, tako da širokobriješka krv je tu je to negdje, pa mi je drago da evo radim za njih, odnosno evo pokušavam ovo sve postići. Znači, kad sam tu dolazio, onda smo se molili njima, pokušavali dolje ući u ratno sklonište, ali su nas ganjali, nismo uspjeli i evo, kažem, hvala Bogu, sada ovo sve ide naprijed kako treba. Zaboravili smo na pitanje, zašto ovoliko dugo? Majko mila. Zašto? Zašto ovoliko dugo? Mislim da je dobro što je došlo do ovakve, ja se nisam nadao ovolikoj dužini, mislio sam, jer nisam ni poznavao. Jer sam ja studirao tu kršćansku duhovnost i učili smo mi tamo o svemu ovome, ali nisam išao, sada to postoji škola za postulatore, nisam išao u tu školu, ali ja sam kasnije, kad sam postao, uzeo najprije literaturu, da vidim šta ja to moram raditi. Pa sam proučio tu literaturu i krenuo sam time i onda sam skupljao sva ova svjedočanstva. Mislio sam da ih ima tu, jer stalno se nešto govori o tome, međutim kad sam to počeo, ima, ali treba i pronaći, gdje su?
treba i kod koga su i tako dalje. I onda kao mrav skupljaš, negdje čuješ pa pročitaš pa nešto zaključiš i tako je to išlo. Međutim, došlo je do toga, recimo tamo negdje 15. godine već je došlo vrijeme i da se mijenja i biskup. Taman kad smo mi više došli, odnosno ja kao vicepostulator sam prednjevao, tu smo to više manje skupili što se skupili. Može, ajmo sad idemo krenuti. Jer, ajde da se vrati još korak unazad, 3 su faze u kauzi. Znači, imamo ovu istraživačku, to smo završili prošle veljače. Imamo biskupijsku fazu, to se odvijat će se, znači, proces u Mostaru, i rimsku fazu. I mi smo sad na početku ove mostarske faze. Ovo samo da znamo kako to ide. I kažem, 15. smo došli, evo, završili smo, mogli bismo početi, ali tada je već biskup pomalo izlazio iz svoje biskupske službe, a nijedan biskup neće primiti na kraju svoje službe nešto. Onda smo, dok su iz Rima novog biskupa, mislim da je 2 godine on produžio, još da su mu produžili, pa dok je taj novi malo ušao, sve nećemo odmah to donijeti. Tako da smo na kraju započeli kad smo započeli, ali opet kad gledam s jedne druge strane, mislim da je Bog to htio upravo tako da bude. Zašto je htio? Da smo započeli s ovu mostarsku ili biskupijsku kauzu, kad smo mi mislili da treba započeti, mislim da ne bismo puno napravili za narod, jer iz traganja za pobjednim Franjevcima izišlo je i traganje za pobjednim članovima, ja to tako volim reći, vjernoga puka Božjega po raznim općinama, i onda na kraju je došlo, evo, čak hvala Bogu, i do groblja mira. To sam vas svakako htjela. Ali isto tako mislim da je i ovo traganje, ova naša pod navodnicima muka, jer ono što ste govorili, teži put, ta muka da ovo sve skupimo, da pronađemo tamo njih. Da se napravi neka cjelina. Da cjelina bude, ali drugi su kroz to vidjeli, pa dobro, ti Hercegovci tamo u Mostaru, oni to nešto traže, pa što ne bi mi? I sad imamo, recimo, evo, juče, prekjuče je objelodanjena vijest, su pokrenuli proces za njih 21, nazvali su ih riječki mučenici. Isto tako dolje ova splitska provincija, krenuli su istražno ovu fazu, nadam se uskoro će krenuti ovu biskupijsku fazu. Znači, pomoglo je to da se probudi misao, a idemo sve ove, pa ubijeni su iz mržnje prema vjeri, idemo da jednoga dana postanu blaženi mučenici, jer naš narod nije naučio razmišljati na taj način. Zašto nije naučio? Vrlo jednostavno, bio je komunizam, da o tome ne govorimo kakav je bio, svi mi to znamo, morali smo se baviti nekim drugim stvarima, a ne razmišljati je li taj ubijen iz mržnje prema vjeri ili nije ubijen, pa ajde da bude proglašen blaženim mučenikom. Jer, na primjer, mi iz turskog vremena imamo mnoštvo mučenika. Ne samo mi, fratri, da govorimo narod, pravi mučenici. Ali mi nemamo dokumenata, nemamo svjedočenja o tome vremenu. I niti je naš narod u to vrijeme mogao misliti o tome, ajde da nešto zapišemo tamo, da istražimo. Ma ništa. Nego su se samo borili da prežive. Kao što je, evo, da ne zaboravim, kao što je bilo i s našim ubijenim fratrima. Jer treba odati jedno veliko priznanje tadašnjem mostarskom biskupu, odnosno biskupu naših biskupija, dom Petru Čuli. On je već, znači, ovo se dogodilo, ubojstvo ovdje na Širokom Brijegu je bilo u veljači. Prije toga 42. je prvi fratar ubijen, drugi je ubijen 44. to je umro je od bombe bačene kroz
kroz prozor 31. listopada, to je dolje u Međugorju. A onda su ostali ubijani od 28. siječnja pa sve tamo, zadnji je umro u bolnici Sestara Milosrdnica u Zagrebu 6. kolovoza. Znači, biskup Čule je već u ožujku izvijestio nadležnu kongregaciju što se dogodilo na Širokom Brijegu i posvjedočio je da su ubijeni nevini. I onda u onom pastirsko pismo, to je od 20. rujna 45. Ono je izdano, objelodanjeno, javno je bilo, to su biskupi crkve u Hrvata, oni su se dolje potpisali i to je bilo staviti glavu na panj. Znamo u kakvoj je snazi tada, što su ga zvali, drug Tito bio. Međutim, oni su to učinili i među svim onim stvarima tamo koje su oni naveli su i ubojstvo Franjevaca na Širokom Brijegu i to su naravno sudili da su nevini pogubljeni i tako dalje. I to, kažem, trebamo zahvaliti biskupu Čuli koji je onda je on zajedno sa nadbiskupom Stepincom i još nekim biskupima sastavio taj dio o našim ubijenim fratrima i onda je on pisao negdje, čini mi se 13. listopada te godine, pisao je našoj provinciji da započnemo mi s tim jer imate mučenike, imate sve, imate žive svjedoke, daj započnite to da budu sveti, da budu blaženi. Međutim, već i započeli smo već, naša provincija negdje 20. listopada naravno pozitivno odgovorila, odmah su započeli s tim, ali već u studenom došla je OZNA jer je čula za to, došla je OZNA, odnijela je više manje sve, nešto je ipak preživjelo do dana današnjega, onda je neke zatvorila, one svjedoke, neke je dobro isprebijala, zabranila i tako je do dana, odnosno do Domovinskog rata više manje bilo, ali za vrijeme onoga Hrvatskog proljeća 71. godine Frandrija Nikić imao je hrabrosti jer osjetio može se sad nešto učiniti, pa je išao ne samo od jednog do drugog fratra koji su tada bili na Brijegu, nego i civila i negdje ako izuzmemo ove neke dokumente, negdje otprilike oko 300 svjedočanstva skupljao, to je iz prve ruke, znači oni koji su vidjeli nešto, rijetko iz druge ruke kojima je netko pričao, a to se računa prva i druga ruka. To je znači veličina A4 papira i to je gusto tipkano, to su sada dragocjenosti. A drugi su to radili u inozemstvu, ono što se moglo, ali nije baš previše, više je bilo priče o tome, ali treba nama svjedočanstava, priča u redu. Ali evo sad kako ste spomenuli svjedočanstva, moram vas samo kratko prekinuti. Čuli ste i sami, znam da jeste, kako su se u javnosti znale pojavljivati neke razne interpretacije, događaja o samim Franjevcima i slično. Prije svega, otvoreno tu mislim na, kad je bilo prije sad nekih možda pola godine do godinu u vezi ove Vjere Andrić. Da, kako komentirate kad je sve izašlo, neku njeznu interpretaciju istine? Evo ovako, malo najprije uvoda pa ćemo doći do nje. Ovo ubojstvo fratara, posebno ubojstvo fratara na Širokom Brijegu, strahovito je odjeknulo u tadašnjoj javnosti, jer Široki Brijeg je postao dotle je postao simbol vjere i simbol hrvatstva, ne samo na ovim prostorima, nego i u čitavom hrvatskom narodu. I to su dobro znali čak i u prvoj Jugoslaviji, pa su recimo ovdje optuživali fratre, tadašnje jugoslavenske vlasti, da su nacionalisti, da krivo uče đake, pokušali su zatvoriti tu školu, pa su onda znali izjutra oko 4 sata kundacima tući gore u vrata i pretres samostana, jer
krijete oružje. I ono što su našli bilo je sljedeće, nekoliko onih pušaka koje nisu mogle pucati, nego su bili muzejski oni primjerci i našli su nešto duhana u sobama profesora, jer oni su to pušili, ali nije se baš smjelo tada, kao i dan danas više manje ne smiješ duhan pušiti, jako ga uzgajaš. I kada su oni, kaže, napravili ovo što su napravili, kada su zapalili onu gimnaziju, kada su zapalili preko 70.000 knjiga, 15 dobro opremljenih ovih kabineta, vidjeli su, odnosno neki koji među njima koji razmišljaju, vidjeli su da su napravili nešto što nije baš trebalo napraviti ili nije trebalo na taj način napraviti. Jer oni su imali namjeru pobiti ne samo naše fratre, nego i druge. I evo, samo da i to ubacim, da ne zaboravim, prilikom pod navodnicima oslobađanja Hercegovine, kako su oni to zvali, što mislite koliko su ubili fratara? 50. Znači, 16 je, eto, izvan toga oslobađanja Hercegovine i izgubilo glavu. I onda su, čak kad su ovo napravili, slali su neke delegacije gore na Široki Brijeg da vide što se to dogodilo i onda da bi ipak to amortizirali, onda su izmislili priču, fratri su pucali na njih i fratri su ih polijevali vrelim uljem. Mi možemo danas dokazivati logički kako će polijevati vrelim uljem, isto tako kako će netko pucati samostalno, jer ako puca, jednostavno ga skineš ako je na prozoru ili gore na zvoniku i to je to. I mi smo imali... A i nije baš da su fratri bili profesionalni vojnici pa da su mogli tako... Pa evo, tako... kažem, to su sve ovako logički nekakvi dokazi, a na kraju ću, neću zaboraviti, nadam se, reći dva jaka dokaza da zaista nije bilo tako. Ima raznih svjedočanstava da su oni onda oblačili svoje borce u habit i onda su ih slali gore na zvonik, sad pucajte odozgo i mi ćemo najprije slikati i snimati. Međutim, nije im to baš uspjelo. Ima jedno svjedočanstvo, nedavno sam to pokupio, to je iz druge ruke, ali priča o ovome što mi je svjedočio, priča o partizan koji je tu bio. I on svjedoči, kao osvojili smo taj predio, još jednim sam bio sam osiguranje, da ne bi ustaše Njemci odnekle se pojavili, iako ne bi trebali tu biti. I bili smo ispred crkve, kao jednu trenutku vidim nekoliko, kaže, fratara u habitu. Ja velim, pucaj ti, pucat ću ja za svoj mitraljez, on me uhvati za ruku, ne pucaj, budalo jedna, kaže, to su naši. To su naši. To su naši. I tako da nije poubijao te svoje. I da skratim sada skroz priču i da dođemo do ove vjere. I vjera kaže tu, odnosno govorila je da je ona, ne zna, vidjela ovo ono. Prvo, ona uopće ništa nije mogla vidjeti, jer ona je bila u ovoj bolničkoj četi, a ta bolnička četa je bila dolje na Trnu. Ja. Dotle je ona dolazila, a ovamo su neke druge čete, sada ih ne spominjemo, bile. I ona je samo mogla čut od nekoga, fratri pucaj ovo ono, i ja sam raznih partizana sam ispitivao, je li to bilo tako, pa fratri su pucali, pa jeste vidjeli, pa nismo mi vidjeli, ali smo mi čuli i ja. Dok u zadnje vrijeme otprilike prije 2 mjeseca, ja mislim tako, svejedno, sam imao jedno svjedočanstvo, zaista dobro svjedočanstvo. Ono kaže sljedeće, to mi sin jednog partizana svjedoči. Taj partizan je bio u izviđačkoj četi. Znači, izviđači idu prvi, neš pustiti onu vojsku koja onda tamo će i pobiće, iako još nije to, ako još neprijatelj nije otišao, ili ne znam, ima minsko polje ili bilo što.
i onda je on svjedočio, izjutra su oni ušli u samostan, njegova četa, odnosno ti izviđači, i onda su prebrali čitav samostan da ne bi negdje bilo neko oružje, da ne bi bio negdje sakriven neki Njemac, ustaša, odnosno oni koji su branili Široki Brijeg. I on svjedoči, nigdje ništa nisu našli. Isto tako kaže, fratri lijepo primili, razgovarali s njima, dali im tamo oko podne ručak i veli mi smo poslije otišli. Znači, nikakva pucanja, ništa nije bilo, vrelog ulja, bilo čega. A kako su oni tad predstavili, oprostite? Tko? Kad su izviđači došli gore fratrima, a fratri onako ugostili i sve. Nije bilo naznaka da će se desiti ovo što će uskoro biti? Ne, naznake te nisu bile. Fratri, znači, i kad su izlazili, odnosno kad su ih vodili iz zbornice, oni nisu uopće znali kamo idu i što će s njima biti. Jer to su mi svjedočili oni koji su bili tu zajedno s njima u zbornici. Ali mogu se na to vratiti, samo da još ovo završim. I jedna druga stvar koja zaista svjedoči, znači, njima u korist, odnosno protiv ovih koji govore da su pucali, da su palijevali vrelim uljem, jest takozvani su ga tako nazvali operacioni dnevnik. Naš profesor u Mostaru, doktor Ivica Šarac, išao je u Beograd, tamo je tražio po vojnom arhivu razne te stvari i našao je taj operacioni dnevnik. Znači, to je dnevnik 8. dalmatinskog korpusa. 8. dalmatinski korpus napada Široki Brijeg, to je takozvana mostarska operacija, jer trebalo je slomiti Široki Brijeg, slomiti Mostar i ići dalje. I u tom, znači, svaka postrojba treba zapisivati kad napada, zapisivati iz minute u minutu što se događa. I oni su zapisivali. Nigdje nema da su fratri pucali na njih, nigdje nema da su fratri ih polijevali vrelim uljem i čak nigdje nema da su fratri, kad su došli k njima, da su psovali, da su galamili na njih, da ovo, da ono. Ništa od toga. Kućeš veći dokaz. A kako su oni pobijeni, znači negdje oko 10 sati, ovisi koje je svjedočanstvo, neki vele 9 sati, neki svjedoče 10 jer nije tada bilo satova previše, ali uglavnom to vrijeme oni su uspjeli su osvojiti Široki Brijeg i isto tako ove dolje koji su bili u ratnom skloništu. Mogu sad kratko ispričati jednu još priču. Bacali su im dolje bombe i ajde, ovi su vikali, nemojte bacati bombe, nemamo mi oružje, nemamo ništa, ajde, onda su stali, izlazite, pa su izišli, vidjeli su naravno, nema ništa. I onda su odvojili fratri su zatvorili u zbornicu, znači to je prostorija gdje fratri se tijekom dana skupljaju, zajednička, nazovimo je tako, prostorija, čitaju novine, ajde sad ima televizija, tada je bio radio i tako, a onda su ove civile su predali, tako mi svjedoče ovdje negdje ispred samostana. I među njima je bila jedna trudna žena, jedna trudna žena i onda i jedan partizan htio ubiti, veli sad jednim metkom dvoje. Onda se našao drugi partizan, pusti ženu budalo jedna, nismo mi došli ovdje ubijati trudne žene, mi smo došli oslobađati i tako dalje i spasio je. A ta se rodio 16. ožujka ovdje malo gore iznad crkve, to je bio Gojko Šušak, njegova mater Stana je bila ta trudna žena i ona je to svjedočila i uzeo sam to svjedočanstvo Anti Belji, on veli 100 puta mi je to rekla u Kanadi kad je tamo došla. Znači to je i evo ispričao sam malo kako je bilo izjutra i onda su fratre koje su god pronašli u ratnom skloništu dolje u podrumu, a treći su, to možemo kasnije ako nemamo vremena, treći su bili u ovoj mlinici dolje hidrocentrali. Znači zatvorili su ih u ovu zbornicu i onda su ulazili, stražar je naravno bio, i onda su ulazili k njima pa su ih provocirali, pa pričali im ovo ste, ono ste, pa kao neke su kao ispitivali, uglavnom nisu mogli vani. A oni su unutra, kad nije bilo partizana, i molili, ispovijedali i onda negdje oko 4 sata popodne ušao je stražar i koga je vidio prvog, veli sada ti druže.
i on izlazi vani, vrata se zatvaraju. I upadao je među skupinu vojnika koja ga je onda tukla, vukla, dovela dolje, metak u zatiljak, ubaci ga u ratno sklonište, najprije gore na početku, jedno dvojicu su tu ubili i onda pa im se to zaglavilo jer je bio je uzak onaj ulaz i onda kasnije su ubili još ovu 10 dolje i na kraju sve zapalili. Odakle znam što su im radili. Znam iz jednog svjedočanstva jedan Srbin iz Vrlike, on je bio u bolnici u Njemačkoj i došao jednoj časnoj sestri, ja bi se ispovjedio. Ona mu veli, pa ne može se, ja ne ispovjedam, ne može se, ti moraš se sveće. Ne, ja ću se tebi ispovjediti. Ja sam bio na Širokom Brijegu, ja sam radio to i onda između ostaloga ispriča ovo i tako da to znamo. A kad se ovo dogodilo, znači ubijanje fratara gore, onda oni koji su branili Široki Brijeg, oni su se povlačili i dolje su bili u duhanskoj stanici. Tu im je bilo oružje, odnosno sve, njihova prtljaga, sve što je njima pripadalo i počeli su se pakirati, ići prema Mostaru. Međutim, čuli su ubijaju fratre gore na Širokom Brijegu. I kad su to čuli, ma šta ubijaju naše fratre, i onda pod punom ratnom spremom su uzletili uz ovu našu grabovinu. Ne trebam vama i onima koji nas gledaju objašnjavati što je ova naša grabovina. Uzletjeli su gore i odbacili su partizane i pokušali su spasiti fratre, međutim već su gorjeli, od toga nije bilo ništa. I to mi je svjedočio jedan, nisam ni znao, jedan iz Hamzića, ali živi u Australiji. I onda preko jedne iz našeg sela, iz Dragićine, ona je tamo radila na radiju u Australiji, radio Melbourne, i onda je ona za njega saznala, meni javila i onda smo napravili razgovor s njim i on je to sve lijepo posvjedočio. Tako da sam onda shvatio onu priču ovih koji su bili zatvoreni u zbornici, što se događalo, rekli su, izvodili su ih jednog po jednoga, odjedanput je to stalo, 1 sat vremena partizana nije bilo. Mi nismo smjeli nikud, ne znam što se događa. I onda su se ponovo vratili. Evo, tako je to teklo i njihov život, njihova žrtva jest ono što za nas treba biti jedna misao vodilja i jedan način življenja. Jer oni su mogli jednostavno reći, evo, ne zanima nas ni Bog, ajde, jer su im svašta nešto davali i imam prilično uvjerljiva svjedočanstva, jer nešto su glasine, a nešto su svjedočanstva, uvjerljiva svjedočanstva da su neke izvodili, pogazi križ i bit će ti oprošteno. Neš izgubiti. Pustit ćemo. Međutim, nisu to napravili i hvala im što to nisu napravili. Točno. Sad, zanima me što, s obzirom da evo sad se i bliži godišnjica i sve, a vi kroz čitavu godinu radite, što je u biti što vice postulatura konkretno radi tijekom cijele godine? Znači, evo, rekli smo istraživanja, događaje, edukacije, šta je ono što kroz cijelu godinu se u biti radi? Znači, najznačajnije, najvažnije je skupljanje i dokumenata i skupljanje svjedočanstva. Ja. A onda odatle kroz to idu drugi poslovi, evo, rekli smo, izdajemo 2,5 godišnje i ovo glasilo, zatim naravno prigodnu literaturu, onda pomažemo onima koji žele napisati neki rad na temu pobijeni hercegovački Franjevci, pa evo ima raznih srednjoškolskih radova, dosta ima radova s fakulteta i evo ovdje u ovom novom broju stopama pobijenih donijeli smo svjedočanstvo jednoga, to je naš jedan fratar, bogoslov, koji je dobio dekanovu nagradu za seminarski rad o fra Radoslovu Glavašu. Onda imamo ovdje širokobriškog povjesničara doktora Hrvoja Mandića, koji je jedno vrijeme radio je u već postulaturi, jedno pola godine.
Onda je išao, što je u redu, htio je postići tu povijest, ovu, kako se zove, povijesnu, htio je biti povjesničar, ja. I onda je uspio doktorirati na temu pobijeni hercegovački Franjevci, tema mu se zove Hercegovačka Franjevačka provincija u Drugom svjetskom ratu i poraću. On je to dobro napravio, ali je naravno imao problema s naslovom teme, jer gdje ćeš o tome na fakultetu, ali na kraju mu je ipak Senat sveučilišta dopustio tu temu i to je prva tema, prva doktorska radnja na tu temu. I onda naravno i održavamo vezu s raznoraznima koji i svjedoče i koji imaju nešto nam za reći. Idemo na teren, tražimo posmrtne ostatke i dalje posmrtne ostatke ubijenih. Evo recimo sada, na primjer, tražimo gore, hoćemo li naći, nećemo li, ne znam. To je gore kraj Krapine, tu je ubijen biskup Carević, ali je najvjerojatnije ubijen i naš Frajenko Vasilj. Pa negdje tamo u ožujku, travnju vjerujem da će biti skapanje, pa ćemo vidjeti jesmo li ga pronašli, nismo li ga pronašli. Onda one što sam rekao da smo njih 9 iz ove Mlinice hidrocentrale, 3 smo našli tamo kraj Drniša, to je selo Mratovo, zasela Kradas i jama Golubinka. I njih treba iskopati, tako dalje. Znači svaki dan... Posla ima napretek svakim danom i tamo ja kad pomislim, evo, malo ćemo sad, ajde, dan, dva, zatiše biti, ono sasvim nešto. Spomenuli smo evo već kroz razgovor da se sad približava 81. obljetnica. Kako je planirano ove godine? Koji je program za ovu obljetnicu? Znamo da svake godine ima program koji se organizira. Što ste zamislili za ovu godinu? Pa evo, mi smo, znači ima već jedan niz godina, sve te obljetnice stavili smo pod jedan naziv Dani ubijenih hercegovačkih Franjevaca, jer želimo ne samo da mi gore nešto na brijegu, fratri, nešto to pričaju, nego da uključimo i naš narod, jer mnoštvo je naroda ubijeno, recimo samo ovdje sa širokog brijega brojke uvijek pomalo variraju, ali bilo je u posljednje vrijeme, brojka je bila 2189. To je strahovito puno. U zapadno-hercegovačkoj županiji smo došli do brojke 7151 žrtva, a znači u ovoj Hercegovini negdje, to još nije završeno, naravno sve negdje oko 20.000. Ili kad to prevedemo u postotke, negdje oko 10% katoličkog hrvatskog pučanstva u Bosni i Hercegovini je ubijeno. To su brojke prevelike. I zato, kažem, mi zajedno s narodom obilježavamo sve ovo i zbog toga je nastalo ono groblje mira gore na Bilima i ove godine ćemo započeti već u drugu nedjelju, znači 1. veljače, s hodnjom sjećanja. Hodnja sjećanja je započela negdje prije 10-ak godina. Blagoslovili smo onaj spomenik tada u to vrijeme u Crnim Lokvama, ubijenima u Drugom svjetskom ratu i poraću, i onda je poslije toga nastala jedna inicijativa, pa to su oni započeli narod, hajmo mi od ovog našeg spomenika hodočastiti na Široki brijeg do ratnog skloništa. To je 16 km. Ja. I hodočastili su i oni su bili prvi, nije više nitko bio, ja sam ih gore dočekao, pomolili smo se i tako, a onda, ne znam, čini mi se 2., 3. godine našla se jedna skupina, ajmo mi trčati odatle. Pa su oni trčali. A onda su neki drugi, pa ako mogu ovi iz Crnih Lokava, mi smo bliže, što ne bi mi? I tako sad, da skratim, na kraju iz većine ovih mjesta, znači evo, uzmemo gore do Brkoviće, grad,
Privalj, Uzarići, Knešpolje, Turčinović i Mokro, ne znam jesam koga zaboravio. Svi dolaze taj dan i u 5 sati će ih dočekati netko, vidjet ćemo, ili ja, ili Gvardijan, ili netko koga već mi između sebe odredimo. I nakon toga bit će, kad se malo oni odmore, krunica, sveta misa. I time započinjemo, kažemo, ove naše dane pobijenih hercegovačkih Franjevaca, a onda da još malo o narodu, a onda ćemo, to smo obično uvijek, uzmemo petak, to je kraj radnog tjedna, onda tu na trgu širokobrijeških žrtava predstavnici i županije i grada i raznih ovih udruga polažu vijence, zapalimo svijeće, ja predmolim molitvu i treba spomenuti i zahvaliti tadašnjim našim društvenim predstavnicima. To je bilo za vrijeme Mire Kraljevića, gradonačelnik. Vinko Topić je tada bio predsjednik vijeća općinskog, tada je općinskog. I tada je ustanovljen dan sjećanja na pobijene Franjevce i Puk 7. veljače, a nešto malo kasnije, koju godinu kasnije, Županija Zapadno-hercegovačka isto tako je ustanovila dan sjećanja na žrtve komunističkog zlosilja. I to je Zdenko Ćosić je bio taj koji je tada, uz njegovu pomoć smo to napravili i uz pomoć recimo ovih odnosno općinskih vlasti. Tada smo isto tako, i to želim spomenuti, ovu ulicu, odnosno cestu koja se tada se zvala Zaobilaznica, mi smo je nazvali ulicom pobijenih Franjevaca. Zašto pobijenih Franjevaca? Jer ja sam razmišljao, nema imena. Međutim, ako netko bi mogao neko imen toj cesti, a treba će nam jednoga dana za naše franjevačke mučenike. Ne možemo ih trenutno nazvati tako, jer crkva ih još nije nazvala, nego ćemo ih nazvati pobijeni Franjevci, pa kad ih crkva službeno, i ovo to sad nek svi upamte, kad ih crkva službeno nazove mučenicima, onda će to, ako Bog dane, biti ulica širokobriških mučenika. I mislim da je to za Široki Brijeg nešto što će mu biti na čast, a ne nešto što ne bi trebalo. Ja. Slažem se. Što biste poručili Framića mladima, evo, danas o važnosti sjećanja na ovakve događaje? Pa mislim da su mladi toga svjesni. Bez obzira što obično, mladi su ovakvi, mladi su onakvi, mladi ovo, mladi ono. Međutim, nije to baš tako, jer i mlad čovjek on razmišlja svojom glavom i želi se nekamo svrstati, želi shvatiti ono što smo na početku govorili, da nas Bog, svakog od nas, nekamo šalje, imamo neko poslanje. I pokušava pronaći što je to poslanje za njega i što mi, evo, i nadam se da će i ovaj podcast mrvicu barem doprinijeti svemu tome, da će nekoj mlađariji reći ili sada ili ne znam kroz godinu, 2, 3 kad će ga gledat, da krene u ovome smjeru, ili još bolje rečeno da počne častiti i vrednovati na pravi način žrtvu ne samo fratara, nego i žrtvu svoga puka. Jer mi smo patili i kroz tursko vrijeme, i za vrijeme prve Jugoslavije, naravno i za vrijeme druge Jugoslavije, Domovinskog rata, ali se nismo dali, nego i dalje smo ostali i Hrvati, ostali smo i dalje vjernici. Pa evo, dovoljno je samo vidjeti recimo ove naše mise koje nedjeljom imamo. Znači 5 misa gore na Širokom Brijegu, to je prepuno i recimo krcato i hodočasnici koji dođu sa strane gledaju šta je ovo, šta ovi ovdje rade. Pa čak i ovi naši iz Hrvatske, recimo iz Zagreba, neke skupine bili u Međugorju pa dođu,
Pa čemu se ovdje radi? Pa je li ovo uvijek ovako? Je li ovo nešto danas posebno? Nije ništa posebno. To je naša obična nedjelja. Najobičnija nedjelja. Skupila se, evo, mlađarija, da ne govorim naravno i starija, ali počeli smo mlađarije, skupili se i mole se Bogu. I u čemu je problem? I dok je gore, recimo, bila ona gimnazija, dok je radila gore u ovoj zgradi gimnazije, i to su opet ovi ne samo Italijane, nego ovi iz inozemstva gledali, čudili se, dolaze ovi đaci na misu, ali najprije su vrate u crkvu, pomole se, odaše u školu, ne na misu, odaše u školu. Drugi se vraćaju iz škole, dođu u crkvu, pomole se i odaše kući. I ovi su bili, pa što se ovo događa, ja. Ali sve je to povezano i s ovim što smo do sada govorili, povezano je i sa ukazanjem kraljice mira u Međugorju, jer ja ponekada kažem, ne previše o tome, možda ljudi neće razumjeti, ali mislim da ovo sve što se dogodilo s našim narodom u ovim krajevima i njegova ustrajnost da ostane u vjeri, da ostane to što jest, da je to dovelo i do toga da Gospa dođe baš tu, u ovaj naš kraj, a ne recimo u Poljsku, u Italiju. Da je došla u Italiju, to je bila čudesa. Znali bi to Italijani još bolje iskoristiti. To je bila čudesa, a mi, pa dobro, došla Gospa, je li to nama ko nešto normalno? Jako normalno da je došla kod nas. Gospa došla i tako, evo. Znači, ono što je Tertulijan davno govorio, krv mučenika, sjeme novih kršćana. Evo, i to je ono što, kako ja gledam sva ova događanja i u vjerskom ovom životu, a i u društvenom životu. Koliko mediji, evo i sami sudjelujete u pisanju različitih kako članaka i radova, što mislite koliko mediji danas realno mogu pomoći samom tom bogatstvu duhovnog života među ljudima? A mediji bi trebali puno pomoći. Najprije znamo onu definiciju da imamo javne medije, imamo komercijalne medije. Komercijalni mediji, oni mogu, ovisi zašto su dobili dopuštenje, oni mogu uopće ne govoriti o vjeri. Ne zanima ih, to i gotovo. I ako su dobili, ne znam, za športski sadržaj, on tuku to i to je to. Međutim, javni mediji, oni bi trebali govoriti ne samo, ne znam, o športu, o politici, o kulturi, nema ništa protiv toga, jasno, o kulturi, nego bi trebali govoriti o vjeri. Međutim, mi do dana današnjega, više manje u ovim našim javnim medijima to nemamo, jer o športu se može, o kulturi, o politici se može na tenane, što kažu, ali vjera, ako i pozovu nekoga da govore o vjeri, onda je to netko tamo tko to kritizira, tko je previše pametan, zna da bi to trebalo ovako, trebalo bi onako, pa onda dođe s potpuno krivim informacijama, pa onda njih pokušava prodati. Kažem, to tako ne ide. Ali da ne bismo sad upali u neko zamagljivanje svega ovoga, ja bih rekao da se mi trebamo trznuti. Mi koji smo svjesni, koji kažemo da smo kršćani, koji kažemo da idemo u crkvu. Mi bismo se trebali trznuti i ne samo ono što smo na početku govorili, ja se molim Bogu i meni je lijepo, ja. I baš me briga i šta se događa tamo u društvu, šta se događa tu u gradu, Širokom Brijegu, eto njih tamo nek oni to rade. Ma mi ako smo kršćani, mi trebamo, znači, ulaziti i u politiku, ulaziti i u književnost, ono što nam je Bog dao darove, ulaziti u sve sfere života i doprinositi da te sfere života budu jedno bogatstvo i za nas i za sve one koji dolaze u našu sredinu. I jedan od razloga zbog čega sam evo radio i taj informativni centar i radio postaje Mir Međugorje, mogao sam bez toga, jer to samo mi je stvorilo probleme u životu. Obaveze i probleme u životu, tuku s raznih strana, da o tome ne govorimo. Međutim, išao sam s jednom mišlju, sad je trenutak. Ako mi ovaj trenutak ne uspijemo iskoristiti,
On se više nikad neće ponoviti. Recimo da tada mi nismo dobili te frekvencije. Nema veze koliko mi novca imamo. Da. Frekvencija nema. One su Jasno. rasprodane. Trenutno, recimo sad, ima poneka frekvencija koja je tamo u ladici, ali te frekvencije su ostavljene za slučaj nekakvih potreba posebnih i to samo njima daje. A ovi drugi ne mogu to dobiti. Dobro, kad bude ova digitalizacija, vjerojatno će biti na nekom drugom načelu, ali sada o tome previše ne razglabamo jer nije govor ovdje o medijima. Znači, ne bismo uspjeli. I onda sam išao s mišlju, trebamo nešto doprinijeti kad je već prilika. Kad je već prilika, kad me je Bog tu poslao, ja nisam znao da ću doći u Međugorje i tako dalje, kad me je Bog tu poslao, ajde da probamo to iskoristiti. Evo, nešto je bilo. Iskoristili smo. Nešto je bilo. Nekako kako se i približavam kraju, evo malo prije ste kroz razgovor spomenuli, pa samo da vas kratko i to upitam za mišljenje. Vidjeli smo koliko je puku i Franjevcima kroz povijest, evo kroz same ove pobijene Franjevce, koliko je bilo nezgodno djelovati. E sad, koliko je u biti danas teško, koliko danas ima izazova za vjernike po pitanju evo samog prakticiranja vjere, odnosno drugo pitanje u smislu zna se čuti kao, ma ne znam šta se fratri miješaju u politiku. Pa evo, mislim da ste me razumjeli u globalu Potpuno. za pitanje, pa nekako evo da još to pa da zaokružimo cijelu ovu priču. Potpuno. Mislim, malo sam je već odgovorio na to pitanje, ali evo, počnemo od toga, fratri se miješaju u politiku ili svećenik, ako je biskupijski i tako dalje. A najprije što je politika? Nećemo sad ići u nikakve definicije, ništa. Ljudi nekada ono što je domoljubno, to proglase politikom, jer rekli smo, molim se Bogu, šta me to više, to drugo mene nije briga, eto i tamo. Svaki svećenik, bio on i biskup, papa, treba nastupati, naravno s vjerske strane to u redu, treba nastupati iz domoljubne strane, a domoljublje nikada nije politika. Jer ako kažem, recimo ja s oltara, da treba ljubiti svoj narod, da treba ljubiti svoju domovinu, to nije politika. Politika je, pa evo sad u ovo vrijeme najbolje, sad je glasovanje, ovo malo karikiram, ajde vi glasujte, ne znam, evo, za SDP, ajde, sada, jer ako kaže HDZ, eno vidiš odmah HDZ prvi. Ne znam, za HSP, znači za bilo koju stranku, to mi s oltara ne smijemo raditi. Niti privatno, jer ipak smo na toj funkciji previše o tome, ali naravno da ću ja i da je red da odem kad je glasovanje, da odem glasovat i svi mi trebamo kad je glasovanje otići glasovati, a ne popiti onu priču, ma svi su oni isti, svi kradu, svi su ovaki, svi naki, to je sve namješteno, šta ću ja ići tamo, samo gubim vrijeme. Pa u redu, imamo sad u Zagrebu, recimo, smijemo to uzeti sada, imamo ono što imamo. Točno. Naravno. Upravo zbog takvog stajališta. Kada bi oni koji se nazivaju katolicima, neću sad reći Hrvatima, koji se nazivaju katolicima, da su oni izišli u Zagreb na izbore, sasvim bi nešto drugo bilo. Ali oni su zbog onoga što sam malo prije rekao, oni su ostali kod kuće, njima je lijepo, njima je dobro, a onda poslije priča, ovaki su, naki su, što ovo nije dobro, što ono nije dobro. Kako će biti ako si ti tamo nekoga izabrao, ko pojma nema o tome. Nego bori se, ne daj se, vjeruju svoga Boga, vjeruju svoj narod, vjeruju svoju domovinu i nemoj nikada čekati, ma oni bi meni trebali ovo, oni bi trebali ono, grad bi trebao meni ovo, trebao bi ono. Šta sam ja doprinio i tom gradu i toj svojoj domovini?
jesam li ja mogao doprinijeti više ili sam samo čekao da oni meni nešto naprave. E pa ne može baš tako. Evo, to je moj stav i čitav život ja tako nastupam. Čini mi se da imam pravo, čini mi se, a evo, oni koji nas gledaju, oni će odlučiti je li to baš tako ili je možda drugčije. Da. A što se tiče još samo kratko vjernika, evo, spominjali ste malo prije, ako pogazite križ, bit će ovako, onako, koliko i danas ima, ne znam evo kako ću ih nazvati, izazova po pitanju vjernike i evo neke slobode vjerničke propovijedanja vjere, pokazivanja o vjeri. Pa sve ovisi od nas, jer i u komunističko vrijeme ako smo htjeli svjedočiti vjeru, mi smo je mogli svjedočiti. To je bilo, naravno, ne na ovaj način na koji mi to sada činimo. A u ovom vremenu, naravno da ima izazova. Biće izazova i u sutrašnje vremenu i onome vremenu za 50 godina, za 100 godina. Ali ja bih rekao da svako je vrijeme jednako teško. Jer je to, zbog čega to govorim, jer držim da je Bog svakome od nas dao jednake darove. Potpuno jednake. Samo se nama čini, a onome je dao više nego meni, ali dao mu je više poteškoća. Ako mu je dao i veće darove i tako dalje. Zato kažem i vrijeme u kojem živimo jest jedno vrijeme kada možemo i kada trebamo svjedočiti svoju vjeru i opet naglašavam, ja uvijek to tako kažem, i svoje domoljublje. Jer mi moramo pripadati nekome. Mi pripadamo najprije svojoj obitelji, onda pripadamo svome narodu, onda pripadamo nekakvim širim zajednicama. Evo sad smo u Europi, znači mi smo i Evropljani i na kraju smo mi stanovnici zemlje. A nismo nekakvi kao što ovi govore, ne zanima mene domovina, ne zanima mene ništa, ja sam slobodan čovjek, ja ovo, ja ono i tako dalje. Znači, kao što naši fratri nisu htjeli pogaziti onaj križ, isto tako i pred nas se danas stavlja na razne načine da pogazimo mi taj križ i po navodnicima bit će nam bolje. Pa evo recimo ako radimo na primjer u medijima, može se, ima se izazova, pogazi taj križ, bit će ti bolje. Dobit ćeš novac iz ovih izvora, dobit ćeš novac iz onih izvora, imat ćeš i frekvencije, imat ćeš i dobar studio, imat ćeš ovo, imat ćeš ono, samo daj, nemoj o toj vjeri govoriti, nego počmi tamo kako se zove ono, LGBT, nemam pojma kako se ono više zove, pa ne znaš više je li ima koliko ti, odnosno je li samo muško i žensko ili ima 100 ti. Čini mi se oko 100 da su došli negdje tu. Ali, kažem, ako smo svjesni, to nećemo činiti, pa spomenuo bi sada isto naše groblje mira gore. Ono nije neki turistički sadržaj i mi ga ne gradimo tako, nešto ćemo tamo izgraditi pa će neki dolaziti pa ćemo i nešto novca od toga, tamo će dobro biti. Ono je jedno mjesto koje nas ujedinjuje. Ujedinjuje nas vjerski, ujedinjuje nas domoljubno. Jer mnoštvo je onih gore, da ne kažem, svi su ubijeni kao vjernici, ubijeni su kao pripadnici svoga naroda. Recimo samo crkvenih osoba gore onome imamo 225, već smo im postavili gore križeve. Ispričat ću vam kratko, mislim da imamo vremena valjda, jednu zanimljivu gore, to je znači A, B je to, ono polje B. Na početku bilo nam je dugo prazno. Čekali smo srednju Bosnu da oni počnu postavljati križeve, ali nikako. I onda smo ajde idemo, palo mi na pamet, idemo gore, čitao sam gore u Banja Lučkoj biskupiji, tamo onim nekim župama, jednostavno su svi nestali. A idem vidjeti s biskupom, tada je bio Komarica, vidjeti koja je najgora, ja sam imao neko svoje mišljenje, ali neko on rekne koja je najgore župa stradala, pa ćemo tu župu, pa naćemo novac, jer ko će, nema njih nikoga, mi
mi novac, postavit ćemo križeve, idemo dalje. I onda smo odlučili da to bude župa Krnjeuša. Župa Krnjeuša je ubijena 9. na 10. kolovoza 1941. godine. To je bilo miješano mjesto i oni, znači hrvatski pripadnici, oni su bili na bojišnicama, samo su bili žena, djeca, stari su tu bili i onda te noći su na njih navalili pravoslavni i jednostavno su sve trali do čega su došli, pa su ubili i župnika, trojicu sjemeništaraca, zapalili crkvu pa su ih tamo ubacili, a ove, znači, civile su isto tako pobili. Do sada 278 civila je zabilježeno. I nešto je se spasilo, to su susjedi Srbi, prijatelji Srbi, uspjeli su spasiti nešto. I sad, ajde, gore ćemo im postaviti križ. I kako ćemo poredati to? Pa idemo po abecedi, pa možda nije dobro po abecedi, ajmo po starosti. Nešto napalo na pamet, ajmo po starosti. Nismo mi ništa posebno razmišljali i kad smo to počeli, onda smo se zaprepastili. Prvi red, pogledajte kad odete gore, s lijeve strane, znači s lijeve strane idemo, piše žensko, tako piše, žensko, onda u zagradi Tomina, znači ime oca Tomo ili Toma, i dolje prezime Balen. Godina rođenja 41. ubijena 41. Znači to dijete vjerojatno čim nema imena nije imalo kad biti ni kršteno. Već je ubijeno. I u prvom redu ima njih 5, 6, sve 41. Drugi red 40, 41, treći 3. Sve tako. I da skratim tu priču, mlađarije, znači do 18 godina starosti, negdje nešto preko 80. Žena, znači odrasla iznad 18, ali žena, preko 50, ostalo su bili starci. Evo. I ja uvijek, kad dođem gore, uvijek mi je drago tu pogledati i pomoliti se i uvijek mi je drago da smo to napravili. I da sad ne govorimo o svim onim drugim dijelovima i tu kad dođemo mi ne dolazimo, ne znam, tamo je moj križ pa se ja nešto malo pomolim, baš me briga za ove, nego tu dolazimo kao narod. Jer mi ima gore križeva, oni koji imaju negdje već su mjesto, ubijeni su, ne znam, na poznatom mjestu pa su im kosti prenešene u groblje i to je u redu, to je odlično. I ne znam, ima spomenik u mjestu, sve je odlično. Ali to je sve pojedinačno. A gore se molimo kao narod. I s druge strane onda na Udbini biskup Bogović je to isto tako zamislio da tamo bude središte hrvatske žrtve. Sad imamo granicu. Ja? Da, šta će u biti ići to groblje? Znači da tamo imamo žrtvu od turskog vremena do današnjega dana. A mi isto gore ćemo kad završimo ovo, znači drugi svjetski rat i poraće, jer to je bio genocid, to nije bilo ginjenje, genocid, onda ćemo neko područje i za tursko vrijeme, i za prvu Jugoslaviju, i za domovinski rat, ali o tom potom. Bome će se onda dobro širiti. Pa evo, nećemo baš stavljati križevi, jer otišlo bi to... Dobro, pa znam. Nego napravit ćemo, najvjerojatnije tako napraviti, jedan prostor ćemo lijepo urediti i... da bude spomen. Biće spomen, neka ploča u prvoj Jugoslaviji, toliko žrtava, a onda naravno na portalu grobljemira.info bit će tamo svi popisani lijepo i tako dalje. Jasno. Evo. Fra Mića, hvala vam puno. Hvala vama, ne znam jesmo li prešli vrijeme, meni se čini da jesmo, nisam ništa gledao. Mislim da će gledateljima sigurno biti zanimljivo, meni je stvarno bilo zanimljivo i čast, evo što sam mogla razgovarati s vama, nekako smo se trudili da zaokružimo cijelu priču, nadam se evo da smo uspjeli, ako je još nešto ostalo, slobodno evo, voljela bi da spomenete pa da nekako imamo cijelu zaokruženu priču. Pa evo neka bude to što treba reći, naravno da se još puno toga može o svemu pričati. Možda ispričati pa da ne samo uzmemo, ali možda smo ovo zaboravili.
prije smo, minutu dvije, prije znači ova kauza nosila naslov postupak mučeništva Fra Leo Petrović i 65 subraće i onda je došlo do toga da je sada kao postupak mučeništva sluge Božje Fra Andrija Topić i 49 braće. Pa ljudi pišu, što se ovo sad dogodilo? Promjena. Neka promjena, a nije se ništa dogodilo dramatično. Znači, rekli smo, prva faza je istražna. I mi smo tada u toj istražnoj fazi smo shvatili da bi moglo biti poteškoća u ovome postupku mučeništva. Zašto? Znači uvijek treba, tako je propis, biti jedan nositelj te kauze ili postupka mučeništva. Mi smo imali Lea Petrovića tada. Međutim, Leo Petrović je obnašao različite službe. Budući da je obnašao različite službe, onda su i različiti prigovori. Pa ovo, pa ono, a propis je sljedeći. Nositelj te kauze, ako on slučajno zastane, znači zbog nekog prigovora, onda svi ostali moraju čekati. Svi ostali, bez obzira što kod njih nema nikakva problema, nema nikakvih prigovora, sve čisto, bistro, moraju čekati. I ne daj Bože, padne to, kaže se, ipak taj nositelj kauze, on ne može biti mučeni, odnosno proglašen, onda svi oni padaju. Bez obzira što su u redu. Jasno. Sve pada. Ja koliko znam, ne bi Fra Leo Petrović pao, ali bi stvorio probleme svima njima, rekao sam zbog čega, jer imamo već ti nekakvih prigovora, od političkih do nekakvih drugih. A onda smo išli koga? Pa smo uzeli Fra Andriju Topića. On je bio mlad, mladomisnik bio, nema baš nikakva prigovora na njega. On sigurno zastaje nikakva prigovora nema na njega. Imamo svjedočanstvo iz prve ruke. Jedan Stanko, on je bio znači, u susjednoj prostoriji, a to je onaj stare naše kuće, znači pola metra hodnika ga dijelilo. Čuo kad se njih dvojica ispovijedali jedan drugome. Znači sve je u redu, ubijeni su iz mržnje prema vjeri, znači on prolazi. Znači on neće praviti problema, ako netko od njih 49 tamo nešto zastane, on će biti znači, izbačen iz skupine, ali ostali idu, neće biti zastoja. I s druge strane opet narod njih zove širokobriški mučenici, a to je kao recimo Drinske mučenice, jer službeno Drinske mučenice se tako ne zovu, nego je to sestra Jula Ivanišević i 4 sestre. Tako je taj službeni naziv. Ovdje je sad ovo je službeni naziv, a ljudi ih, odnosno vjernici ih zovu širokobriški mučenici. I to je to. Evo, to je u biti ona razlika zbog promjene samog naziva. Pa jer smo sad krenuli znači u drugu ovu fazu. I shvatili smo da u ovoj prvoj fazi da moramo ovo napraviti i to smo naravno s njima u Rimu napravili, dogovorili se sve što, kako i počela je ova druga faza. Ja se nadam, evo još malo. Koliko prilike traje, evo samo ukratko? Pa ova druga faza, ako trenutno, evo da i to ljudi znaju, trenutno čekamo da se određeni dokumenti vrate iz Rima, jer biskup radi sad, da ne bude, jasno. Radi na tome i morao je poslati dokumente u Rim i sad oni tamo u Rimu, svih njih 50, traže po arhivima ima li nešto protiv toga ili čak u korist, ali moraju najprije to sve proći i to će vjerojatno uzeti oko godinu dana, vjerojatno, nadam se do sljedeće veljače da ćemo govoriti o onoj molitvi što smo malo prije govorili. Onda nakon toga će biti najprije jedno povijesno povjerenstvo, tako se zove, ustanovljeno, kojima će onda vicepostulatura trebati dostaviti sve ove dokumente i tako. Nadam se za jednu 3, 4, ne znam, 5 godina rada toga povjerenstva, odnosno te biskupijske faze, da bi to moglo biti završeno i da bi onda moglo
moglo otići prema Rimu, sad tamo koliko će biti, to je već malo teže, i evo da polako završavamo. Prva stvar koju oni tamo traže kad dođeš, najprije ti dobiješ cedulju. Cedulju, po redu si taj i taj broj. Aha, koji kao? I čekaj ko u banci. Čekaj dok dođeš na red, dok prozove tvoj broj. Kada dođeš na red, prvo što oni gledaju, je li to sve posloženo po pravilima. Ne gledaju oni, ne zanima ih što piše unutra. Je li posloženo? Ako je posloženo, ide dalje. Ako nije posloženo, vraća nazad. Ali opet, sad tu postoji jedna stvar, a ona je sljedeća, da oni tamo, znači u tim kongregacijama, mogu nekoga pustiti preko reda, ako zbog nekog razloga taj zaslužuje. I dok je bio Ivan Pavao II, svi ovi koji su ubijeni za vrijeme komunističko, išli su prije, tako da je, i s ovim ćemo završiti, da su drinske mučenice zajedno 9 godina uspjele doći do blaženstva. Super. Evo, to je ovako. Mislim da sam sad objasnio gledateljima gdje smo, o čemu se radi, da ne treba, neki su dramatizirali, šta je sad ovo, pa ništa nije, idemo dalje, radi se. I još možda samo ovo naglasiti, ovih 16 što je ostalo, nisu oni isključeni, nisu odbačeni, vicepostulatura i dalje radi na tome, samo ovi su otišli dalje, a mi ovdje još tražimo, pa kad nađemo, onda će i oni polagano izdati. Jasno. Framića, hvala vam puno. Hvala vama na razgovoru i sve. Nadam se da nismo gnjavili one koji nas gledaju. Nismo, ja vjerujem da će uživati, a nadam se da ćemo se mi ponovno ovdje družiti i da ćemo imati još veći razlog pa evo, kad ovo dođe iz Rima, odazvat će se, ako budete zvali. Može, obavezno. Može. Mića, hvala vam puno. Hvala vam.